Da, 40 milijuna kuna mjesečno je veliki novac za grad Zagreba koji je u teškoj financijskoj situaciji i opterećen velikim dugovima, što znate, to smo na skupštini imali priliku čuti. Dakle, morat će se naći novac bez daljnjega i sudska presuda, odnosno ne presuda, ova privremena mjera se mora poštovati do trenutka konačne sudske odluke. Gdje će se naći novac, do sad ćemo to prepustiti gradonačelniku da pokuša naći i da nas onda izvijesti gdje je on to vidio. Mi ćemo također kao koalicijski partner tražiti u proračunu prostor kako bi se to moglo napraviti. Ali kažem, mislim da će tu inicijativu nositi gradonačelnik, dakle, pronaći mjesta u proračunu gdje se može onda uzeti određen novac za ovu namjeru, što znači da će neko ostati bez dijela novca koji mu je do sada bio alociran kroz rebalans koji evidentno slijedi, jer moramo na neki način naći novce za to. Ali ono što je najvažnije, da se financije grada konsolidiraju, da se dugovi vraćaju i da postoji točno plan otplate trenutnih dugova. Tako da ova trenutna sada nova izdvajanja u milijonskim iznosima jesu jedno do opterećenje za tu financijsku konstrukciju koja je napravljena, ali morat će se ona